Miho Kačičić, pročelnik gradskog odjela za obrazovanje, šport, civilno društvo, socijalnu skrb. Evo već 20 godina radim taj posao, s tim da evo u zadnje vrijeme je moj opseg posla ponešto promijenjen u tome što više nisam zadužen za kulturu nego za sve društvene djelatnosti, počevši od predškolskog odgoja, školstva, socijalne skrbi, pa do skrbi o braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata. Pa kad sam bio dječak, sigurno sebe nisam vidio na ovoj ili na nekoj sličnoj poziciji, jer sam nekako uvijek bio pomalo introvertiran, ali jednostavno život donese neke puteve koje ne očekujete, a ja sam ovo počeo raditi u okolnostima u biti najtežih napada na grad. 11.11.1991. 6.12. jest bio najteži napad, ali u biti oni koji su bili tu znaju da je u biti tad grad visio po tankoj niti. E tad sam jednostavno neki momci kojim skidam kapu do poda, koji su njih stotinjak tih dana bili na prvoj crti grada, bili gori po brdima, a mi smo ostali tu i radili ono što najbolje znamo. Mene je zapalo da budem ratni pročelnik za školstvo tada i kulturu i naravno da sam to rado prihvatio. Radili smo u ratnim okolnostima i škole u hotelima. Isto tako smo ugošćavali naše drage prijatelje iz Cavtata, iz Mokošice pod zastavama UNICEF-a. To je bilo jedno posebno vrijeme s kojim neki se možda naravno sjećaju sa tugom i naravno da treba se sjećati s tugom, ali se ja istovremeno sjećam s nostalgijom jer je tad bilo nekako lako raditi. Svi su bili dobre volje, svi su bili na istoj valnoj dužini, razumjeli smo se ono što mi kažemo i na poriječi. Istina je da ljudi danas su počesto loše volje i to me ponekad čini jako tužnim, moram reći. Ali zato je privilegija raditi s djecom. I zato sam ja odnedavno, uvijek sam volio raditi s djecom, ali odnedavno sam odlučio početi raditi s njima izravno. Traživši od njih jedino dvije stvari. Iskrenu dvosmjernu komunikaciju, da bez ikakvog ustručavanja kažu ono što im treba, što nije dobro, što je dobro, što bi željeli da bude bolje. I iz te komunikacije izravne s djecom je nastao ovaj program Mladi grad skupa, koji bi u konačnici trebao dovesti do toga da grad Dubrovnik, osim što mi ovako dosta dubrovački, malo pretenciozno, rekao bih, rečemo da je najljepši grad na svijetu, ali sigurno želimo da bude najugodniji za život i rad i rekreaciju djece. Dakle, oni su to rado prihvatili i u toj komunikaciji s njima je proisteklo nekoliko projekata koji će biti kontinuirani, jer smo rekli da to je strateški program koji nema ni vremenskog, ni programskog, a tako se toplo nadamo, ni financijskog ograničenja. To su programi od, recimo tako, onih najjednostavnijih, kao što su šport i rekreacija, preko preventivnih programa protiv raznih vrsta ovisnosti, preko raznih kreativnih programa, jer su sami rekli dajte nam šansu da iskažemo svoju kreativnost, pa do zabava u Revelinu koju smo odnedavno počeli raditi, jer je očito i oni to sami kažu, a i sami to vidimo da im nedostaje zabave. Evo, to bi bila potka programa Mladi grad skupa i na tome ćemo raditi, ali kažem u izravnoj, neposrednoj komunikaciji s njima, kao što je proizašao recimo i skate park i na Montovjerni i na Glavici Babina Kuka.
Dakle, skateri su sami sa našim projektantima crtali kako će izgledati skate park i inline hokej na glavici Babina Kuka i to mi se pokazalo sjajno. Njihova reakcija, njihovo iznenađenje, prvo što ih neko pita, a onda njihova kreativnost u samo izradi programa, odnosno nacrta kako bi taj skate park i jedan i drugi trebao izgledati. To je model koji ja rado primjenjujem i s kojim sam jako zadovoljan i na kojem ću eto ustrajati dok sam tu. Pa moram kazati da su najzadovoljniji, koliko god to nekad i ne izgleda tako u javnosti, upravo dječjim igralištima. Jer su, mi smo neki dan pravili izvješće, izvješća su nekad užasno dosadna, ali tek kad radimo izvješće onda vidimo u biti da se puno toga napravilo. Recimo tako da smo napravili registar športskih građevina i vidjeli da vanjskih malo nogometnih i košarkaških terena ima čak 29 i otprilike toliko i onih malih dječjih igrališta, a najmanje su zadovoljni zabavom. To je ono što sam puno puta od njih čuo, zato smo i osmislili ove humanitarne koncerte u Revelinu koji uz to što su zabavnog karaktera uvijek imaju jedan humanitarni karakter. To bi bila nekakva koncepcija ovog programa i kažem, nastavit ćemo u neposrednoj komunikaciji sa djecom i mladima napraviti nešto što je za njih dobro, što oni traže, a što mi možemo i rado činiti. Upravo imamo i dvije aktivnosti usmjerene na naše najstarije sugrađane u sve ove beneficije koje ste vi spomenuli. Dakle, u Lapadu uz dječje igralište smo planirali napraviti i jedan mali trim stazu, odnosno jedan park u kojem bi oni mogli nekakve vježbice njima prilagođene raditi, a uz novo igralište na Montovjerni i skate park koji će tamo niknuti, bit će i bočalište. Tako da je to nešto što mislimo raditi u buduće na svim pogodnim lokacijama, u ostalim i na glavici Babina Kuka će biti i trim staze i biciklističke staze i inline hokej. Dakle, sve one sadržaje koji mogu koristiti i djeca i mladi, ali naravno i svi oni koji se tako osjećaju, odnosno kojima treba tjelovježba, svima nam treba tjelovježba. A naravno da ćemo raditi zabave i za naše starije sugrađane, tipa onih čuvenih plesnjaka koji smo vidjeli da u nekim aktivnostima, primjerice što je radio naš dragi sugrađan Tonko Jović, da budu doslovno od 7 do 77 godina posjetitelji, tako da mislim da je to nešto što je sigurno u sve ovo drugo što grad čini i misli činiti nešto što bi trebalo poboljšati ponekad turobno stanje u našem gradu. Pa na tragu jednog programa koji smo ovih dana uveli u dječje vrtiće, a radi se o Mensinom sustavu učenja, mislim da bi najbolja poruka za kraj bila da bih volio i da je to nekakva moja vizija kakav bi grad želio za 10-20 godina, da od svakog individualca, prije svega od djece i mladih, pa naravno do svakog starijeg sugrađana, pa do grada u cjelini, da se iskoriste svi oni potencijali, od bioloških potencijala individualca pa do svih prirodnih, infrastrukturnih, povijesnih i svih onih drugih potencijala koje naš grad ima. I mislim da bi onda to bio grad po mjeri čovjeka što je on kroz svoju povijest uvijek bio.